Po prvi put u Bosni i Hercegovini održat će se ženski sajam. Dvodnevni događaj namijenjen isključivo nježnijem spolu. Ženski sajam bit će održan u dvorani Mirza Delibašić 30. i 31. maja, gdje će 60 izlagača iz zemlje i inostranstva imati priliku predstaviti svoje proizvode te upoznati potencijalne kupce i korisnice sa svojim uslugama i proizvodima te osigurati kupovinu po diskontnim cijenama. Žene se vole znati, žene sve znaju najbolje, iako se svi na to smješkamo, ali zapravo je tako, žene valjda uvijek imaju najviše informacije o svemu. I tako će biti na ženskom sajmu ovog vikenda. Evo i prva food blogerica Bosne i Hercegovine, Gabriela Ključa, će nam se pridružiti, Leila Šebić, koja će čak trčati u trku najbrža štikla koja je ovu subotu u 12 sati. Potom lijepe haljine, nakit, ma sve ono što ženu zanima i naravno slatkiši, degustacije. Ono na što svi smo slabi, ali svi volimo. Misija ženskog sajma je susret žena sa najboljim proizvodima i uslugama iz oblasti kozmetike, ljepote, zdravlja, njege, mode, prehrane, sporta, putovanja, obrazovanja i ostalih oblasti koje zanimaju jednu ženu. On je edukativni u smislu jer će veliki naglasak zapravo stavljamo na prevenciju ženskog zdravlja. U tom smislu doći će nam i ambasadorica Aće Badema, ali evo i ženskog sajma Dona Ares, koja je učinila jako puno za podizanje svijesti žena o važnosti pregleda i važnosti očuvanja ženskog zdravlja. Tu će naravno biti mjerenja i krvi i šećera i sve ono što možda nešto treću dob, dakle malo starije dame, zanima. Pored izlagačkog dijela bit će i bogat festivalski program, a posebno interesantno će biti takmičenje Najbrža štikla.